Pozdrav ekipi iz Splita. Nadam se da ćemo se uskoro vidjeti. Naime, dolazim u Split, ne na stalno, samo na jedan dan. Pozvalo me Hrvatsko nazemlje, željeli bi da govorim o tom je li nam potrebna crkva. A ja ću govoriti o tom što crkva nije, što crkva jest i osobito o tom što bi crkva po nama, po meni i tebi trebala biti. Nadam se da se vidimo u srijedu 20. siječnja u 20 sati.